Danas smo ovdje krenuli sa drugim radovima, dobro da nam je došao kamion građe, da imamo materijal za rajljak. Kad je mali prostor, da ima i manje posla, ali vjerujte, u malim prostorima tam biti jako puno posla, a i bojim se onoga što nas čeka, a nismo vidjeli i tek ćemo vidjeti.